Dužnosnik je podnesena anonimna prijava koja u sebi sadrži tri elementa. Prije svega, ističe se da je Andrej Plenković kao djelatnik Ministarstva vanjskih poslova uspio kupiti stan po povlaštenoj cijeni koštanja 2003. godine na elitnoj lokaciji u novogradnju od oko 2000 eura. Ističe se da je on nekretninu od 230 metara kvadratnih platio 201.000 eura, a da stan na toj lokaciji od 129 metara kvadratnih se prodaje za 220.000 eura. Isto tako se poziva na intervju koji je dužnosnik dao prilikom nastupanja na dužnost, gdje navodi da živi sa suprugom i sinom u stanu na adresi u Zagrebu, da se radi o jedinoj nekretnini u vlasništvu koju je kupio 2003. za navedeni novčani iznos, a da je kupljen od prodaje obiteljske imovine i dijelom od njegovih tadašnjih prihoda, od nesamostalnog rada, te je istaknuo da kako je nekoliko godina živio u inozemstvu, da je stan bio u najmu.